Kada je u pitanju klinička bolnica Sveti Duh, znate da smo uporno govorili da je vodstvo koje je instalirao Tomašević i koje je tako žučno branio. Branio je dotle da je ravnateljici, koja je međuvremenu podnijela ostavku, čak dao je nagradu grada Zagreba. Toliko je ignorirao sve naše sugestije, međutim onda je došla inspekcija ministarstva zdravstva, pa je podnijela kaznene prijave protiv ravnateljice, zbog niza stvari, zloporabe položaja ovlasti, ali i nesavjesnog liječenja, krivotvorenja dokumentacije. I nedavno smo vidjeli opet novi raspad da je i Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, nakon nalaza inspekcije, utvrdio niz štetnih radnji i također podnio kaznene prijave protiv ravnateljice. Naravno, ono što bi bio minimum, da se Tomašević ispriča građanima grada Zagreba i da ravnateljica vrati tu nagradu grada Zagreba i nekih 6000 eura koliko je dobila za to, naravno, ispriku, korektan i pošten odnos od Tomaševića i njegovih suradnika bilo bi naivno očekivati. Međutim, imamo jedno dobro rješenje za grad Zagreb, da dugogodišnjeg gubitaša, a manje više sve kliničke bolnice su gubitaši u Republici Hrvatskoj, dugove uglavnom sanira Republika Hrvatska, ali dijelom i grad Zagreb, da osnivačka prava želi preuzeti država po novom zakonu o zdravstvenom osiguranju i čini mi se to vrlo logično, vrlo korektno i pošteno. Uštedjet ćemo iz gradskog proračuna, a država koja je onako sanira sredstva neka preuzima i odgovornost. I sad zamislim, Tomašević, koji se dok je bio u oporbi jako bunio protiv razvoja kliničke bolnice Sveti Duh, protiv toga što je u gradskom vlasništvu, sad odjednom pokreće ustavnu tužbu i želi tu bolnicu zadržati pod svojom upravom i pod svojom vlašću. Zašto? Da bi mogao instalirati svoje kadrove, da bi mogao provoditi tamo ono što neće moći ako se tom bolnicom bude upravljalo kvalitetno i odgovorno i ako bude izvan njegove ingerencije. Podsjetit ću sam, kada se na ovoj gradskoj skupštini, mislim da je to bila negdje 2020. glasovalo o izgradnji dnevne bolnice na Svetom Duhu, da je rasprava trajala cijeli dan i da je Tomašević činio sve da obstruira tu izgradnju dnevne bolnice na Svetom Duhu, bio je protiv, razvlačila se ta rasprava, samo ta točka je trajala jedan dan i da bi, eto, igrom slučaja, kad je dobio vlast jedno mjesec dana nakon toga, on svečano otvorio tu izgrađenu dnevnu bolnicu na Svetom Duhu i ishvalio to kao jedan senzacionalno dobar projekt. Znači, različiti su aršini, ali vođeni isključivo osobnim interesima. Kako bi on Ane Marije Šimundić i slične mogao instalirati na ta mjesta i ponovit ću uhljebljivati svoje simpatizere i svoje članove i na tome oporba će, vjerujem, sva biti protiv te pokretanje te ustavne tužbe. Mislim da je to spas. S jedne strane, Tomašević neće moći postavljati loše kadrove na čelo te bolnice, a s druge strane, bit će rasterećen proračun grada Zagreba, više neće grad Zagreb morati pokrivati gubitke.